Što se tiče same problematike spajanja doma zdravlja, to znate da je novi zakon stupio na snagu 1. siječnja ove godine i on obvezuje grad Zagreb da spoji tri doma zdravlja, znači dom zdravlja istok, zapad i centar u jedan dom zdravlja. Mi smo osporavali na Ustavnom sudu uopće da li takvu odluku ministarstvo može donijeti, kao i odluku da preuzmu opću bolnicu Sveti Duh. Tako da Ustavni sud i dalje nije dao pravorijek, ajmo reći, o tom zakonu. Međutim, poduzeli smo korake vezane za spajanje, određene korake vezane za spajanje te tri ustanove. Mislim da nešto od onog što su sami sindikati govorili se ne bi trebalo događati u smislu, ne znam, nekakvih rotacija liječnika po cijelom gradu. S druge strane, isto tako, ono što moramo pružiti svim građanima u gradu Zagrebu jest ravnomjernu, jednako kvalitetnu zdravstvenu skrb. Tako da naše zdravstvene usluge moraju pokrivati na širini cijelog grada sukladno zdravstvenoj mreži pružanje tih usluga svim građanima. Tako da mislim da dobar dio onoga što je rečeno bojazni se neće dogoditi i mi ćemo se apsolutno napraviti sve što može da se ne dogodi. A s druge strane, ponavljam, zakonom smo obvezani da idemo u tom smjeru.